Predsjedateljica Vijeća ministara BiH Borjana Krišto potvrdila je danas kako je Vijeće ministara donijelo odluku o isplati jednokratne novčane pomoći uposlenim u institucijama BiH. Kazala je također kako se ovih dana očekuje i službena potvrda iz Europske unije o prihvaćanju reformske agende, te da se ubrzano kreće s realizacijom preostalih uvjeta za otvaranje pregovora. Odlukom Vijeća ministara BiH zaposleni u BiH institucijama dobit će 1000 maraka jednokratne novčane pomoći, za što je osigurano 36,5 milijuna maraka na poziciji tekuće pričuve. Razlog je kasno usvajanje proračuna i isplata plaća po nižoj osnovici. Odluka se ne odnosi na članove predsjedništva, zastupnike i izaslanike kao ni ministre. Upravo smo danas na tragu usvojenog proračuna i donijeli tu odluku i ja se nadam vrlo brzo da će ova biti odluka operativna, sve zavisi od onih tehničkih stvari kako će to puštati trezor, da li će ići s plaćom ili će ići dan, 2 ili 3 poslije, ali u svakom slučaju danas je Vijeće ministara donijelo tu odluku. Krišto je rekla i kako do kraja tjedna očekuje službenu potvrdu iz Europske unije o prihvaćanju reformske agende, te kako je pred BiH političarima puno posla. Slijedi ratifikacija 2 sporazuma, odnosno ugovora o instrumentu i ugovora o zajmu. Od ratifikacije ova 2 sporazuma, odnosno ugovora, ovisit će prvo povlačenje one avans tranše, kako mi to kažemo, 60 i nešto miliona, zapravo na razini nekakvih 7% sredstava koja su odvojena kad je u pitanju sredstva za Bosnu i Hercegovinu. Istaknuto je kako europski put Bosne i Hercegovine treba ubrzati kako bi do kraja godine dobili datum za otvaranje pregovora. Tako će se već na idućoj sjednici 2. prosinca na dnevnom redu naći zakon o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću i sudu BiH, te odluka o glavnom pregovaraču. Na upit ima li političke volje da se ti uvjeti ispune, Krišto je kazala. Ja uvijek kao i ranije mislim da ima političke volje. Danas sam imala nekako raspoloženje, mogu reći, i na kolegiju od strane kolega, spram svega ovoga što sam i kako sam postavila, da kažem, razgovor i upoznala ih s temama. Nisam vidjela da postoji nekakvo negativno, da kažem, raspoloženje, ali u konačnici svi smo tu i svi ćemo na jedan praktičan način našim izjašnjavanjem kazati jesmo li ili nismo. Ja osobno jesam i vjerujem u to i ja vjerujem da će svak ponijeti dio te nekakve odgovornosti kako bi svi zajedno uspjeli u ovom jednom vrlo značajnom trenutku za sve nas u Bosni i Hercegovini. Dakle, sada ulazimo u onih završnih 100 metara ove teške utrke na europskom putu. Ja pozivam sve političke subjekte i poziciju i opoziciju da hladne glave ne napravimo grešku na samom kraju. Postoji ogromno veliko raspoloženje Brisela da do kraja ove godine već tamo u drugoj polovini mjeseca decembra zvanično donesu takvu odluku da krenemo u pregovore, što bi bilo istorijski. Od nas se očekuju ta 2 zakona i pregovarač. Usvojene su i osnove sporazuma za rehabilitaciju magistralnih cesta u Federaciji BiH i zajmu kod Europske banke za obnovu i razvoj od 70 milijuna eura. Još jedna informacija koja je bila i juče u nekim od medija. Slovenija je napokon olakšala zamjenu vozačkih dozvola za Bosance i Hercegovce. Ta inicijativa je otišla iz mog ministarstva prije više godina, ali napokon su izmijenili zakon o vozačima kojima olakšavaju pristup našim vozačima u Sloveniji. To se posebno odnosi na profesionalne vozače i odmah moram reći, ne radi se o bilo kakvoj ljubavi, radi se o interesu. Slovenija ima deficit ovog kadra i postoji opasnost da dodatan broj Bosanaca i Hercegovaca profesionalnih vozača iz našeg dobrog prijevozničkog sektora ode u Sloveniju raditi jer su im sad upravo olakšani uslovi. Kad je riječ o europskom putu Bosne i Hercegovine, vremena za čekanje nema, a kako bi dobili pozitivnu poruku od Europskog vijeća, potreban je iskorak u reformama, poručila je Krišto.